moje učiteljice, vi tam jednu hoć. Draga gospođo učiteljice, ne začudite se ovom pismu kasnom, posjetiše me na vas dvije male ptice, dvije obične ptice na žici telegramskoj. Sjetih se, znate, onih vaših priča, punih ljubavi za ptice, nevine i slabe, poslije kojih smo zbog svake praćke i kamička klečali dugo iza table. Ne zamjeram vam, daleko bilo, čak ni to što ne dugo ste zaušli. Sve to danas na svoj način bilo i prijatelj toga u duši. Ja se često sjetim tog vremena davno, rata, zime, glad, bodljikave žice. Nije Bog me tada bilo jednostavno naučiti neko da zavoli ptice. Gospodje, to je u najmanju ruku junaštvo, dostojno poštovanje. Učiti nekog ljubavi u skupu jednog strašnog rata, jednog propadanja. Hvala vam, gospođo učiteljice, i ne začudite se ovoj pismu kasno, posjetiše na vas dvije male ptice, dvije obične ptice na žici telegramskoj.